Iako na mnogo načina izazovna, 2022. bila je sjajna godina za ljubitelje sporta. Godinu BiH sporta svakako je obilježila Lana Pudar. Naravno, imala je ona još rezultata koji spadaju u sam vrh evropskog pa i svjetskog plivanja s obzirom na njezinu dob. Dakle, radi se o 16-godišnjoj curici. To je briljantan rezultat koji nadmašuje sva dosadašnja sportska postignuća u Bosni i Hercegovini. Obilježila je prije svega Lana Pudar i njeni uspjesi koje je ostvarila na evropskom juniorskom prvenstvu i na evropskom seniorskom prvenstvu u plivanju i uspjesi i na svjetskim prvenstvima. Mislim da je bila peta na svjetskom prvenstvu i to je realno veliki uspjeh. Što se tiče ostalih sportskih uspjeha, izdvajam Lejlu Tanović, i izdvajam dosta dobar nastup košarkaške reprezentacije na Eurobasketu. Što se domaćeg sporta tiče, svakako su ga obilježili nogometaši Zrinskog koji su na dominantan način došli do 7. naslova prvaka. Sa ubjedljivo najvećom bodovnom razlikom u odnosu na sve druge pratioce ostvario zaista veliki uspjeh i nažalost ostao na kraju bez grupne faze do koje je praktično bio došao. Osim toga izdvajam i povratak Veleža koji je nakon 33 godine osvojio kup, što je prvo osvojeno značajno takmičenje nakon dugo godina. U tom dijelu valja spomenuti nogometaši Širokog Brijega koji su neočekivano s jednom mladom novom momčadi, zahvaljujući kvalitetnom radu trenera Ivice Barbarića u samom vrhu, odnosno na drugom mjestu, nakon jesenske polusezone i na dobrom su putu da se vrate na stare staze uspjeha ovog kluba. Od ostalih sportova važno je istaknuti odličan nastup košarkaša Širokog u drugoj ABA ligi, kao i dominaciju rukometa u Ljubuškom i Grudama. Isto tako valja spomenuti košarkaše Širokog koji drže kontinuitet. Nisu prvaci jer je IOKEA u ovom trenutku klub s mnogo većim ulaganjima i velikim brojem stranaca, ipak kvalitetnija. Potpuno sam uvjeren da će Grude nastaviti dominirati u ženskom rukometu, ne samo u narednoj sezoni, nego vjerovatno u narednih 5 ili 6 sezona. Što se tiče rukometa, pa mislim da će Izviđač zadržati taj primat isto kao i IOKEA u košarci, jer realno imaju najbolje budžete, imaju dobru atmosferu, imaju dobro pospremljene klubove, tako da teško, jedino možda Široki uspije parirati IOKEA i donekle. Sportski događaj godine svakako je bilo svjetsko nogometno prvenstvo u Katru. Iako se reprezentacija Bosne i Hercegovine nije kvalificirala, Livnjak Zlatko Dalić napravio još jedan sjajan rezultat s reprezentacijom Hrvatske. Na kraju je važno istaknuti kako je Livnjak Filip Mihaljević osvojio naslov evropskog prvaka u bacanju kugle, dok je širokobriježani Anđelo Kvesić osvojio srebrno odličje na svjetskim sportskim igrama.